dvije partije. Vrijeme i svakako ću iskoristiti, čestitati svim onima koji slave Božić koji 25. će završiti ovo adventsko vrijeme i započeti Božić. Čestim Božić na poslovima i sve najbolje kako njima, tako i svim obiteljima njihovima. I želim naravno da ne spomenuti da pošto je ovo nedelja radosti, da nam je svakako radost donijela naša hrvatska nogometna reprezentacija i nadam se da će i u svijetu ove nedelje koja je radost protiv Argentine biti također radosna i da ćemo onda i potvrditi to i naravno i na terenu, ali u svakom slučaju blagoslovljen i čestit Božić sve. Danas nismo se mogli ni družiti, niti nalaziti, danas to možemo posmoli kako je ovdje. Jesmo svoju zahvalnu. Paljenje prve dvije svijeće pamtimo po duhovnosti, glazbi, ugođaju, vrijednostima, toplini duha. Na trgu jer nismo mogli to protekle dvije godine zbog poznatih situacija oko pandemije, danas, evo, hvala Bogu, to možemo. Naravno, iskoristit ću odmah i priliku vas koji ovdje vidim i koji me slušaju, želim vam čestiti blagoslovljen Božić vama i vašim obiteljima.